Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u emisiju posvećenu velikim ljudima. Od 5. listopada do 5. studenog Stara gradska vijećnica mjesto je susreta umjetnika, umjetnosti, a i publike koja je otvorena 10. jubilarna po redu manifestacije pod nazivom Split Grafik Bienale. Moći ćete uživati u 180 radova, 54 svjetska grafičara, a naši današnji gosti su sam organizator, direktor ove manifestacije, grafičar Pavo Majić i Marina Petit, koja je kustos same izložbe i voditeljica projekta. Za sam početak, uvodni prilog. Jesen je listopad, to nekakvo sjetno doba. To vrijeme kad vjetar čupa uspomene, trga dušu i vraća te tamo dakle misliš da si zauvijek pobjegla, a nisi i ne možeš. Ne rađu se čovjek samo jednom, poslije svake boli, razotkrivene zablude, poslije svakog susreta i rastanka, poslije svakog događaja, svake knjige koju pročitamo, rađamo se ponovo. A gdje ćeš većeg bogatstva od vlastitih saznanja i spoznaja? Nema lopova koji ti ih može ukrasti. Psihoanalitičar Jung tvrdi da neproživljeni život je bolest od koje se najteže umire. Više nam snovi pomažu živjeti nego što nam stvarnost pomaže umrijeti. I ima nešto gore od izgubljenih snova. Izgubiti želju da ponovo sanjaš. Sanjati, vjerovati kad dođu ozbiljna vremena. Majstore, ugasi svijeću. Došla su ozbiljna vremena. Samo klauni znadu kako se možeš izvući. Plaču kad im se smije i smiju se kad im plač razara lice. Stihovi Slavka Mihalića, u kojima i s odmakom bremenito vrijeme se ponavlja kao po nekoj svojoj zakonitosti. Zapravo svako vrijeme je teško na svoj način, valjda tako mora biti, jer kako pjesnik Magdizdar kaže, čovjek si u jednom prostoru i vremenu, što živi tek sada i ovdje, i ne zna za bezgranični prostor vremena u kojem se nalazim prisutan od dalekog jučer do dalekog sutra. Poštovani gledatelji, pozdravljamo vas iz Stare gradske vijećnice na Splitskoj pijaci. Ona je ugostila 10. međunarodni Split Grafik Bienale, jubilarni, kako bi rekli, a naše današnje gost je direktor i začetnik same ideje ove manifestacije, grafičar Pavo Majić, kojem želim dobrodošlicu. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo, sinoć je otvorena sama izložba, 10. međunarodni, jubilarni, sve nekakve zaokružene, lijepe brojke, 180 radova, koliko znam, je izloženo tu poprilično. Kakav je osjećaj sad biti tu? Pa iskreno, ja osjećam baš onako kao veliko zadovoljstvo što smo dogurali do 10. Split Grafika i što je nekako ovo kruna svega što smo do sad radili. Naime, dobili smo, mislim, najbolje radove do sada koje smo ikad imali. Zaslužni za to su selektori Ingrid Ledent, ugledna grafičarka, profesorica na Kraljevskoj akademiji u Antwerpenu i isto tako profesorica u Šangaju na akademiji. I ona je zapravo nekako, ajmo reći, u vrhu te neke svjetske grafičke produkcije. I Yoshio Imamura, japanski grafičar svjetskog glasa, on je i član ugledne japanske i najuglednije ove udruge grafičara koja je slovi kao najbolja na svijetu. I evo, kako smo i ranije surađivali s njima, oni su bili dobitnici nagrada na Split Grafiku, tako smo s njima evo dogovorili da ova izložba bude, naime, nekakav dijalog istoka, zapada, zapravo njih dvoje. A Split Grafik, ja i Marina, koji organiziramo ovo sve skupa, smo odabrali dosadašnje prvonagrađene umjetnike za ovu izložbu. To je na neki način i omaž njima koji su sve ove godine sudjelovali. Točno tako i nažalost, dvojica od njih su preminula. Naš dragi japanski grafičar Masahiro Fukuda i Ivan Kožarić, malo mi je teško govoriti o ljudima koji su mi tako dragi. I oni su preminuli, oba smo izložili ovdje, a do godine ćemo imati, Marina će o tome više znati jer ona je kao to sve skupa vodi, izložbu posvećenu ovome Fukudi
jer je on jedini grafičar posle Roberta Adama koji je napravio grafičku mapu posvećenu Splitu. To je prekrasna jedna grafička mapa sa 12 listova. Na neki način ste, ovo me podsjetilo, napravili ono Ujevićevo pobratimstvo lica u svemiru u grafičkoj viziji. Pa je to to, zbilja, kao postali smo ovim radom skoro 20 godina dio te svjetske grafičke obitelji i manje više nema grafičara, mislim, vrijednijeg na svijetu koji ne zna za Split grafik, a mislim da i mi znamo manje više sve grafičare u svijetu, tako da nekako kao ovo je postala neka tako priča obiteljska i lijepo je kao i najljepše možda u cijeloj toj priči što smo upoznali prekrasne ljude, baš kao ljude, dobre ljude i velike umjetnike i grafičare. Spomenuli ste malo prije da ovo neka komunikacija istoka i zapada. Koliko se grafika razlikuje kada gledate dijela s istoka, zapada ili uopće tu nema nekih vidljivih razlika? Pa ima razlike, uvijek ima razlike. Malo recimo Japanci su skloni svojim tradicionalnim grafičkim tehnikama kao što je prvenstveno drvorez. Sami znamo da je ono drvorez zapravo počeo negdje tamo još u 15. stoljeću kao multi-originale jer su tada umjetnička dijela imali samo elita, ovi na dvorovi, carevi i to. Onda sa drvorezom se počelo otiskivati, tako da su i obični ljudi, građani, mogli imati umjetničko dijelo u svojoj kući. Tako da zapravo oni su kao još uvijek privrženi toj svojoj tradiciji, ali istovremeno su usvojili sve ovo što se nakon toga dogodilo, pa sad kao kombiniranim nekim grafičkim tehnikama rade nevjerovatne stvari, nevjerovatna umjetnička dijela. Prekrasno. Koliki je, kad sad pogledate 20. godina unazad, velik vremenski period, a istovremeno brzo prođu te godine, kako je to krenulo od one prve ideje entuzijazma pa do zadržavanja svega toga stvaranja kontinuiteta Split grafika? Pa ne znam, ja kad sam pokrenuo Split grafik, naime, dva razloga su bila. Prvi je bio taj što sam ja 95. bio jedan od odabranih autora za tada najugledniji i u svijetu najstariji Ljubljanski bijenale grafike. Tada je bio selektor Pierre Restany, on je papa evropske i svjetske povijesti i umjetnosti. Zapravo on je najveći autoritet u to vrijeme bio. I meni je to bilo, bio sam relativno mlad čovjek izlagat na Ljubljanskom bijenalu, to je bilo čudo, kao tamo su izlagali Warhol, Rauschenberg, nema naši Knifer, nema ko nije Šute. I na neki način, s obzirom kao tu u Splitu, da ta grafička tradicija traje jako dugo, a zapravo je na neki način ušla u povijest sa grafičkom mapom od Dioklecijanove palači, Roberta Adama, Škota, zapravo britanskog grafičara, odnosno arhitekta, koji je tu grafičku mapu izdao, tiskao i radili su je i Clérisseau, jedan francuski grafičar i jedan Talijan, da li sad ne nabrajam. I ta grafička mapa je bila u to vrijeme čudoka, bestseller u Evropi, a zapravo njega je poslao britanski kralj, kako su oni bili ova imperijalna uvijek priča, da špionira, da zapravo nacrta šta je ta Dioklecijanova palača, imali tamo zlata kao u piramidama, da oni dođu da to, kao što su sve znali, pokupiti ili gdje god bi došli. Međutim, ovi ovdje su skužili kao razlog njegovog dolaska i za 7 dana su ga potirali kao špijuna. Ali je ostala prekrasna grafička mapa, evo ovdje je baš izložena i crteži, ti su predobri dan danas kad ih se gleda, to je nešto baš onako savršeno. I to je kao bio drugi razlog kao zašto i Split ne bi imao grafički bijenale, kad tako ima eto, tradiciju, grad je prekrasan, kulturna, arhitektonska i duhovna baština, sami znamo, u Splitu traje tisućljeće. E sad kad smo već kod te baštine, kakav je Split nekoć, kakav je danas i koliko u Splitu je bilo na neki način teško pokrenuti ove stvari s obzirom da naš odnos u kulturi zadnjih 20-30 godina i nije reprezentativan?
Pa nije teško pokrenuti. Ja sam tada bio uvjeren, taj moj neki entuzijazam je bio kao, pa čekajte, ako Ljubljana i Split, pa ne mislim da je baš Ljubljana neki svjetski kao kulturni centar puno veći od Splita. Gledajući ovako, kao govorimo, sad smo govorili o baštini, o nasljedstvu, sve to skupa i tradiciji. Pardon. I onda sam mislio da će to grad prepoznati, da će to i ne samo grad, nego i na višoj razini, jer Ministarstvo kulture je prepoznati. Međutim, u Splitu ne znam šta se i zašto se to događa, ali evo, nakon 20 skoro godina i 10 bijenala, mi se nismo makli, kao što ona pričica kaže, dalje od početka. Mi smo dobili manju potporu ovog 10. jubilarnog bijenala nego za prvi bijenale. Sinoć na otvorenju isto niko nije došao iz grada jer Banovina je predaleko. Njima to grafika, tu nema baš nešto kao što bi njima bilo zanimljivo. I nažalost, u zadnje vrijeme Split, eto, nekako nema sreće. Vode ga ljudi koji, možda da napravim neku, evo, usporedbu, koji imaju B kategoriju, ali prijave se da bi avion, kada bi bili piloti, da bi u Lufthansi i upravljali avionom. I oni se prijave, a te pilote biraju oni koji, eto, možda ne znaju voziti ni bicikl, a slabo voze i ove kao sprave sa B kategorijom, i zaberu takve. I sad ovi dođu kao, jeli Bože moj, jeli, oni su odabrani u toj svojoj priči prije tog izbora, jeli, oni kao obećavaju, kao mi ćemo letiti najbrže, visina će biti do sad koja nije bila neviđena i letit ćete uz to još i besplatno, kao mi ćemo vam još platiti da letite. I narod, kao narod, jeli, evo, izabere svaki put ponovo takve vozače B kategorije da voze Lufthansin avion. Šta se događa? Dogodi se katastrofa. Kad smo kod ljudi, kod običnog puka, koliko danas, posebno u ovo vrijeme COVID-a koje nas je otuđilo, socijalne su distance, premalo vremena i općenito zadnjih godina imamo jedni za druge, koliko je umjetnost bitna i grafika sama po tome da nas oplemeni? Pa ja mislim da je ovo dobro došlo vrijeme za stvaraoce, onih koji rade. Recimo ja konkretno isto sam nešto radim, pa s obzirom da se ka nešto nije moglo vani i nekako smo se morali povući u sebe i u neke svoje prostore, provodio sam više vremena u ateljeu i u toj svojoj ugodnoj osamljenosti nego inače, jer nisi mogao, jel, nešto ići vanka, druženja i sve to skupa. A s druge strane, mislim da se stvari zaustavile što se tiče ovoga javnog predstavljanja. Tako da i ova izložba je zapravo 9. Split Grafik, nismo mogli održati skupnu izložbu, nego smo imali samo izložbu baskijskih umjetnika. A ova je bila upitna i recimo, evo, nažalost, baš zbog te situacije, gosti su nam bili i selektori i umjetnici najavljeni, nažalost, nisu mogli doći zbog razloga ovoga pandemije, jer u svakoj zemlji, sami znate, svaki dan se nešto mijenja, crveno, plavo, žuto, nemam pojma. Eto, to je kao onako jedna šteta, jer je ta komunikacija negdje prekinuta na neki način, ali eto, sreća, imamo do juče, prekjuče kad se urušio, jeli, ovo Facebook i internet, imali smo komunikaciju i na taj način na neki komuniciramo. I evo, radovi su stigli, oni nisu, ali evo, bar smo odradili ovaj dio koji je najvažniji, da ljudi mogu pogledati, likovna publika i umjetnici i kolege. Bilo je sinoć dosta ljudi, bilo je iz drugih gradova, iz Zagreba, koji su došli vidjeti izložbu. I mislim da je ovo stvarno best of svjetske grafičke produkcije, ovo što je sada u Vijećnici na tri kata. Gospodine Majiću, hvala vam lijepa na ovom dijelu razgovora.
Evo u ovom drugom dijelu razgovora sam Split Grafik Bienale, ovaj 10. jubilarni po redu, predstavit će nam Marina Petit, koja je organizatorica, voditeljica, kustosica same izložbe. Tako da je na vama ovaj teži dio prezentacije same izložbe. S obzirom da je opsežno 180 radova je tu izloženo, 54 umjetnika, to nije mala brojka. Pa nije mala brojka, pogotovo za postaviti sve te radove. Znači, već kako je Pavo rekao, radove su odabrali Ingrid Ledent i Yoshio Imamura. Ingrid Ledent, njezin odabir se tako bazirao, rekla bi da je odabrala jednu izvrsnu selekciju, što je meni bilo poprilično drago, ženskih grafičarki i umjetnica, ali nije to bio njezin nekakav sad, bi rekla, fokus. Više njezin fokus je bilo estetski, znači da predstavlja što se danas događa u suvremenoj grafici i zapravo ono što se vidi u radu Ingrid Ledent, to su radovi često koji kombiniraju klasične grafičke tehnike, ali zajedno sa recimo digitalnim tiskom, videom ili kao što vidite ove kocke iza nas, dakle da imaju nekakvu, da prelaze u neku drugu ili skulpturu, instalaciju, što zapravo mi se čini danas jedan jako zanimljiv pristup grafičkoj umjetnosti. Yoshio Imamura je napravio izvrsnu selekciju, rekla bi, suvremene japanske grafičke scene, pošto je sam Japanac. To su, japanska grafika je tu predstavljena od starijih, dakle, profesora sa njihovih sveučilišta i akademija, do zapravo jednih i mladih umjetnika, tako da je jedan međugeneracijska selekcija i još je odabrao nekih desetak umjetnika iz raznih dijelova svijeta, recimo, recimo imamo 4 umjetnika iz Tajlanda, umjetnike iz Kine, dakle neke umjetnike koje zapravo je on susretao na svojim putovanjima i koji su ga fascinirali, tako je on smatrao da jako dobro predstavljaju kulturu iz koje dolaze, a jednako tako da su izvrsni grafičari i naravno ove umjetnike koje smo mi pozvali, koji su dobitnici glavnih nagrada Grand Prix-a, uključujući Ingrid također i Yoshia. Rekla bi da je nekako ovaj bijenale s ovim umjetnicima koji smo mi pozvali dosta tako je jubilarni, pa zapravo su nam ti umjetnici već na neki način postali, kako bi rekla, i prijatelji, osim suradnika, naravno. Nekako su domaći već na ovim našim prostorima. Da, Ingrid i Yoshio su bili 2 puta u Splitu, ovi dobitnici Grand Prix-a su isto bili naši gosti u Splitu. Nadamo se da kad prestane i pandemija, da će onda se to nekako i nastaviti. Vjerujem da njima nije bilo lako raditi selekciju, pronaći ono najbolje od najboljega. S druge strane, vjerujem da i vama bio nekakav izazov raditi s njima, imati nekakve kontakte, uživjeti se u čitavu priču. Pa da, oni, taj zapravo selekcija je jako, jako dugo trajala. Mi smo radimo već 2 godine, bi rekla, na tom procesu selektiranja, odabira, pozivanja, primanja radova, organizacije. Tako da to sve nekako dugo traje, a onda jučer je bila kao završno kruna svog tog rada. Ono što bi rekla da nam je jako drago, što smo mogli prikazati radove Masahira Fukude, i što će sljedeći bi je, odnosno izložba Split Grafika, biti posvećena njemu, a isto tako što jučer dan koji je bio otvaranje, isto bio njegov rođendan. Tako da nekako je to sve se spojilo zajedno. Zaokružilo čitavu priču. Zaokružilo je nekako čitavu priču, da, da. Postoji li nešto u umjetničkom, grafičkom vidu što je vama posebno kao kustosu drago? Izdvojila bi izad ove kocke od njemačke umjetnice Gese Puel, izvojila bi Grand Prix umjetnika koji možete vidjeti ovdje, koji je dobio Grand Prix, profesor Krištof Tomalski iz Krakova. Jednako tako izad Anu Vertanen, finsku umjetnicu koja radi te drvoreze velikih dimenzija. Također gore na katovima bih izdvojila isto jednog japanskog umjetnika, kad su Toshi Yuasa koji radi drvoreze velikih dimenzija, ma teško je izdvojiti, nekako mi se čini kad dugo gledate te radove, kontaktirate s umjetnicima, onda nekako su vam svi radovi dragi.
Zato što znate i ljude koji stoje iza njih. Znate nekako ljude koji stoje iza toga, nekako ste u komunikaciji s njima. Također bih izdvojila poljsku umjetnicu Martu Lech, koja je naša Grand Prix dobitnica i s kojom sam radila ovo ljeto u Litvi. Sam bila kustos njene izložbe u Vilniusu. Tako da su to sve neki povezani tako odnosi koji zapravo... Grafika je važna i kvaliteta grafike, što smo uvijek stavljali naglasak, ali onda iza toga isto dođe i ovo nekako drugo bi rekla, da. I neki prijateljski odnosi i emocije i tako. Vjerujem da upravo to poseban užitak kada kao kusto stvarate izložbu ovakvog profila, sudjelovati s toliko različitih ljudi, s toliko različitih krajeva, upoznate njih, dijela, toliko različitosti, opet svi su na neki način slični. Pa je, to isto biti u kontaktu sa toliko različitih umjetnika i kultura, odakle ljudi dolaze, a onda isto bi rekla kao kustosu, kad dobijete sve te radove, onda kad ih poslažete po prostoru i podignete na zid i vidite kako to sve izgleda, to je jedan posebni užitak. Kad usporedite Hrvatsku i ostatak svijeta što se grafike tiče, kakav interes kod nas za grafiku i grafičku priču? Pa čini mi se da splitska publika ima, barem što se tiče Split grafika, je uvijek bio interes u Hrvatskoj i uvijek smo do sad imali veliki broj hrvatskih grafičara koji su sudjelovali na Split grafiku, jednako kao i profesora i studenata. Tako da mislim da Hrvatska dobro stoji u grafici i vidim po stranim bijenalima uvijek ima neki hrvatski umjetnik i grafičar koji sudjeluje. Da. Evo ja ne mogu pobjeći od ove kocke koja je tu iza vas. Djeluje mi kao da je umjetnica imala nekog doticaja s hrvatskog s obzirom na uzorak motive koji je odabrala. Iako crveni kao da je baš vezan za Hrvatsku, iako jedna se zove München, Munich, a druga je Guanlan po velikom kineskom bijenalu koje se odvija u Kini, te pretpostavljam kao da su nastale. Nastale su tamo, onda po tome su nazivi, ali ova je baš kao da je znala da je prava za Split i za Hrvatsku. Evo, Split Graphic Biennale otvoren sinoć. Za sad je rano govoriti o nekakvom odazivu publike, vjerujem da će ga biti. Na samom kraju možda i poziv našim gledateljima. Mjesec dana će ovaj prostor ugostiti sve ove radove, bilo bi šteta da ne svrate. Tako je, pozivamo sve vaše gledatelje da dođu posjetiti 10. jubilarni Split Graphic Biennale u Staroj gradskoj vijećnici koja je nedavno obnovljena i rekonstruirana. Izložba je otvorena od 10 sati svakim danom osim ponedjeljkom. Evo za sam kraj, kustosica ste izložbe. Koliko je vama grafika inspiracija u životu? Pa rekla bi velika, pošto je to kao povjesničarka umjetnosti, nekako je moj put htio da se tako specijaliziram za grafiku i mislim da grafička umjetnost jako dobro odražava danas i suvremenu umjetnost, da je prešla neke svoje okvire samo umjetnosti na papiru, te mi je jako drago što tako mogu sudjelovati u raznim međunarodnim projektima vezanim za grafiku. Sad radim jednu knjigu s profesorom Tomalskim u Krakovu i nadam se da će Split Grafik i dalje donositi vrhunske grafičke listove u Split. Marina, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, mi ćemo u nastavku pogledati presjek tjedna. Dakaštelanska djeca vole čitati i još je jednom potvrdio ljetni književni izazov kojeg je gradska knjižnica Kaštela organizirala već 8. godinu za redom. Najuspješniji ljetni čitači tako su nagrađeni priznanjima i prigodnim poklonima koje im je uručila ravnateljica gradske knjižnice Renata Dobrić. Koliko si knjiga, Matej, pročitao? 85. Koliko ti je vremena trebalo za 85 knjiga? Puno. Jel možeš izdvojiti od tih 85 knjiga koje si pročitao možda najdražu? Grozni Grga i Gaturo. Gaturo je neki strip koji je smiješan. A reci mi, koliko ti svaki dan čitaš knjige? Pa, ne volim baš čitati knjige, ali dobro naviknem se. A čekaj, ne voliš baš čitati knjige, a pročitao si 85 knjiga ovo ljeto. Kako to?
Dunja, ti si osvojila prvu nagradu, pročitala si čak 95 knjiga. Koliko ti je vremena trebalo za čak 95 knjiga? Pa ja sam se prijavila 6. na natjecanje i počela sam čitati 25.6. do prvog dana škole. Pretpostavljam da si oduvijek voljela čitati. Da. Jel možeš izdvojiti od tih 95 knjiga možda najdražu ili nekoliko najdražih? Pa vjerojatno Luka od Sigeta, zato je, to je naša povijesna knjiga, radi se o našoj povijesti, samo jednom dijelu hrvatske povijesti i sretne priče. Kakve knjige najviše voliš čitati? Su to povijesne ili? Pa volim sve knjige, samo mi znanstvena fantastika, nije baš nešto najdraža. Koliko si ti knjiga pročitala ovo ljeto? 60. I imaš li neku najdražu knjigu od ovih 60 koju si pročitala ovo ljeto? Imam. Koja je to knjiga? Plava vila. O čemu se tu radi? Pretpostavljamo o nekoj plavoj vili. Možeš nam ukratko ispričati o čemu se radi u toj knjizi? Pa kao ta plava vila je bila u luncu okrenut je bio lonac, a pa ona je još mala bila i nije naravno mogla to. I onda se došle dvije djevojčice koje su to digle. Zove se Sanja i Aleksandra, koliko se sića, nije. Zove se. I kao, onda su oni to spasili i onda su došli još zlikovci i tako je. One su to sve tri spasile, a neko vrijeme su i Sanja i Aleksandra postale vile. Evo, ljetno natjecanje u čitanju, odnosno ljetni književni izazov, kao jedinstven projekt, mogu reći prvi u Hrvatskoj, je pokrenut baš ovdje u Kaštelima, u gradskoj knjižnici Kaštela. Znači, djeca tijekom ljeta, tijekom srpnja, kolovoza i rujna čitaju što više knjiga, znači svih vrsta, ali je najbitnije to da ih potičemo na dolazak u knjižnicu, na suradnju s knjižnicom, i na to da eto vrijeme provode na kvalitetan način i da postanu zaljubljenici u knjigu i čitanje. Već 8. godinu se provodi ovaj projekt i evo mogu reći svaku godinu se uključuju novi, neki malo posustanu pa se onda opet uključe, ali najbitnije je to da vole knjigu i da vole dolaziti u knjižnicu. Ako mu date pravu knjigu, svako dijete razviće ljubav prema čitanju, ističe ravnateljica Dobrić. Pa mogu reći, evo stvarno, čini mi se što su mlađi, to pročitaju više knjiga, ali dobro, uzimaju oni stripove i slikovnice, znači imamo kategorije preškolci, srednja škola od 1. do 4. i od 5. do 8. Znači, evo i knjižičarka im preporuča da čitaju ono što odgovara njihovoj dobi, ali u biti, evo, kao što ja uvijek volim reći, kad pročitaju jednu knjigu koja im je zanimljiva, onda samo dolaze, čitaju i dalje, tako da to stvarno ide... Ta zaljubljenost u knjigu postaje sve veća i veća. Evo mogu reći ovu godinu kako je godina čitanja i godina Marka Marulića, kako me posebno raduje što je bilo ovoliki broj djece što se uključio, znači svi Kaštela. Evo najviše pročitanih knjiga je ova djevojčica koja je pročitala 95, a čak i ovaj dječji vrtić čini mi se isto tako oko 85, je tako? Tako da, u biti male su tu nijanse, ja mislim treće mjesto 60, četvrto mjesto 60, a treće mjesto 61 knjigu, tako da, eto ga, međutim, ne možemo toliko pokrovitelja naći. Ljetni književni izazov Čitajte i osvojite nagrade jedinstveni je projekt poticanja čitanja tijekom ljeta, u koji se svake godine uključuje velik broj djece. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u tjednoj emisiji. Mi se vidimo za 7 dana na isto mjesto, isto vrijeme. Do tada veseli, zdravi bili, ma gdje bili.